dobar dan ja sam ovdje na ovo je življenja danas želim razgovarati o emotivnoj pismenosti emotivna pismenost je tema koje smo se dotakli ja sam u jednom videu čak i objasnila kako se vježba emotivna pismenost međutim naišla sam na do na, i na dalje na dosta pitanja zašto je emotivna pismenost bitna ono što um, možda znamo, možda ne znamo, e, emocije su fantastične. E, emocije nama služe e, da nas emocije nam služe da nas vode pravim putem. Emocije nam uvijek daju pravi odgovor i ja čak se usudim postaviti tezu da su emocije uistinu istinu jedan od naših mehanizama opstanka i održanja. Tako da bitno je ne ignorirati ih i upravo zbog toga što držim da su emocije mehanizam opstanka upravo zbog toga držim da je jako bitno poznavati ih. I ja to volim kolokvijalno reći biti na ti s njima. O čemu se radi? Naime, jako često, i to ne samo u našoj kulturi i civilizaciji, jako često nas uče da emocije trebamo na neki način ili prikriti ili ignorirati. Fakat treniraju nas da ih zapostavimo i kada zapostavite emocije vi njih ne proživite ono što, u što ja duboko vjerujem i što praksa isto pokazuje i to ne samo kod mene na to možete naići kod jako puno izvora jeste da velika većina problema ako čak ne i svi bilo emotivno bilo psihološki mislim koliko god te su grane vrlo isprepletene jeli znači ako ne i svi emotivni psihički psihološki problemi zapravo nastaju kao rezultat emocija koje nismo obradili doživjeli proživjeli procesuirali što se događa? Vi kad emociju ignorirate, kad je stavite sa strane, vi misli, vi to radite u nekoj vjerojatno želji da ta emocija nestane. To vam je kao ono kad, znate, kad smo bili djeca pa smo se igrali skrivače i onda ne znaš kako ćeš se skriti, zatvoriš oči, nikog ne vidiš i onda misliš da niko tebe ne vidi. Ista stvar se događa Znači, vi kada potiskujete emocije, vi se pravite da te emocije ne postoje. Međutim, one i tekako postoje. I što ih više zapostavljate, one, osobito ako su uvjetno rečene, negativne, one vas čekaju iz prihrajka, one samo se razvijaju i produbljuju. I u konačnici jeli, potencijalno mogu stvoriti ozbiljniji problem naravno što je problem veći teže se s njim suočavamo i teže ga i rješavamo sve ovo je na neki način čak i logično jer vi ako ne doživljavate i proživljavate emocije vi se s njima ne upoznate. Nama je, mi smo evolutivno predodređeni, i zapravo je to vrlo normalan mehanizam. Mi se svi plašimo nepoznatoga. Po logici samim tim, ako ne poznajete emocije, vi ćete se njih plašiti. I što se onda događa? Vi doživite emociju koja je vrlo prirodna da se mi razumijemo, emocije su uvijek vrlo prirodne one mogu biti zastrašujuće međutim uh, one su takve kakve jesu ali vi ako ne poznajete emocije vi doživite znači, nešto vrlo prirodno prirodno je osjetiti negativnu emociju pitanje je uvijek šta napravite s tom emocijom jel? i vi uh, ne znate kako se nositi s tom emocijom vi ne znate šta napraviti s tom emocijom i vi se uplašite te emocije kad se uplašite vi nju počnete ignorirati vi nju stavite sa strane i tu potencijalno kreirate sebi probleme e, iz tog razloga ja uvijek kažem vježbite emotivnu pismenost vježbite emotivnu pismenost zato što e, ne zato što će vam to biti ugodno iskustvo ne to iskustvo jako često bude e, neugodno i bolno i, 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 i neočekivano međutim šta je bitno to iskustvo vam u konačnici će uvijek biti katarzično ako ga radite kako treba što znači ne donosite sudove o emociji kada ta emocija dođe nego ju jednostavno doživite znači sada se osjećam uzbuđeno Sada se osjećam e, sretno, sada se osjećam veselo, osjećam se razdragano, e, želim e, podijeliti tu sreću. Znači, to su sve osjećaji. E, što bolje opisujete osjećaje, bolje ćete ih doživjeti. Mislim da sam o tome već govorila, ako nisam, možda ćemo se dohvatiti i toga. Znači, jezik kreira znači kako razmišljamo kako doživljavamo i kako proživljavamo ovaj svijet što bolje vi vladate jezikom što bolje opisujete svoje emocije koje doživljavate vi ćete njih bolje i kvalitetnije doživjeti a što ćete time dobiti e, upoznat ćete svoje emocije onog časa kada upoznate svoje emocije nećete se ih plašiti nego ćete ih slušati a kad počnete slušati emocije život će vam postati jasniji onog časa kad vam život postane jasniji sve te neke boli sve te neke traume koje ste doživjeli u prošlosti i koje su vas na neki način oblikovale ovakvim kakvim jeste pa se sad um, ili zapinjete stalno u disfunkcionalnim vezama ili ne možete riješiti odnose s roditeljima ili imate problema kod odgoja svoje djece e, svi ti problemi će zapravo um, Neće oni postati drugčiji, nego ćete ih vi vidjeti na drugi način i vi ćete zapravo vidjeti da ste sposobni doći do rješenja. Jer ćete ga vidjeti. Znači, zato uvijek govorim, zato kažem da je možda od svih vježbi koje ja vam dajem ili dajem na privatnim konzultacijama. Znači, od svih vježbi ja držim i stvarno držim da je najmoćnije, najveći prioritet uvijek dajem emotivnoj pismenosti. Dajte vrijeme sebi. Dajte si svaki dan 10 minuta i gledajte kako se osjećate i osjetite to što osjećate. Doživit ćete svašta, bit će vjerojatno i suze i plakanje i tako, e, ridanja, da kažem svašta, svašta se doživi. Bude i smijeha, apsolutno svega, ali sve su to emocije i emocije su predivne. Upoznajte ih, nemojte ih se plašiti. Ma kako strašna bila emocija uvijek, dolazi kao val. Ona dođe i ode. I samo je pustite da prolazi. Kad vam emocije prolaze, one se ne začahure i ne trunu u vama. Nego jednostavno žive, takve kakve jesu. Ne donosite sudove. Nijedna emocija nije ni dobra ni loša. Ona je jednostavno takva. Tuga je tužna. Ona je takva. Veselje je veselo, ali ono je takvo. Ni dobro, nužno, nije nužno ni dobro ni loše. A ono što im je zajedničko svima, sve emocije dođu i odu. Samo ih pustite da dolaze i prolaze, da jednostavno teku kroz vas. Što slobodnije emocije teku kroz vas, vi ćete laganije, lakši biti i lakše prolaziti kroz život, jer će energija jednostavno nesmetano prolaziti kroz vas. A i mi smo i sve oko nas je zapravo energija. Pustite tu energiju, nađite svoju energiju, nađite svoju istinu i živite svoju istinu. Evo, to sam vam htjela podijeliti danas s vama. Nadam se da vas ova poruka nalazi dobro. Budite mi dobro, stojite mi dobro i čujemo se. Ćao!